Iako u Bosni i Hercegovini nema zvaničnih statistika o broju osoba koje pogađa moždani udar, prema svjetskim podacima u posljednjih 10 godina on je značajno porastao, kaže profesor dr. Mirjana Vidović, šefica odjeljenja za cerebrovaskularne bolesti klinike za neurologiju UKC-a Tuzla. Do prije 10 godina rizik za moždani udar je bio 1 od 6, dakle od 6 osoba jedna će dobiti moždani udar. U posljednjih 10 godina taj rizik se povećao na 1 od 4, znači od 4 osobe jedna će dobiti moždani udar. U tom smislu jeste ova kampanja da pokušamo dakle podići svijest stanovništva o faktorima rizika, o prevenciji, a vi znate da je prevencija najbolji lijek za svaku bolest, da pokušamo dakle tu prevenciju podići na jedan viši nivo i time smanjiti taj rizik za moždani udar. Na Tuzlanskoj klinici za neurologiju godišnje se liječi od 800 do 1000 osoba pogođenih moždanim udarom. Među oboljelima češće su žene, kaže docent dr. Biljana Kojić, ljekar odjeljenja za cerebrovaskularne bolesti. Čak 87,7% žena imamo na 100.000 stanovnika oboljelih i da je ta bolest čak na prvom mjestu u Bosni i Hercegovini prema oboljenjima i prema uzrocima smrti. Kod muškaraca se nalazi i dalje na trećem mjestu. Tu je malo manja zastupljenost. Imamo otprilike 67,7 muškaraca na 100.000 stanovnika. Moždani udar, osim faktora na koje ne možemo uticati, odnosno životne dobi, pola i genetskog nasljeđa, u većoj mjeri izaziva način života pojedinca i nezdrave navike, pušenje, konzumacija alkohola, nedovoljna fizička aktivnost, izloženost stresu, kao i bolesti poput srčanih i dijabetesa. Zbog toga je bitno, navode na klinici, zdravo živjeti. A ako do moždanog udara i dođe, poručuje Alma Vuleta, glavna sestra, pacijenti i porodica moraju biti svjesni da je potrebno nastaviti sa životom. Ono što naglašavam, i kad ljudi obole od moždanog udara, time se ne završava život, time se ne prestaje opet promovirati ono što je zdravo, i s njim se radi, sa oboljelim, ali se radi i sa porodicom. Na taj način zapravo promoviramo i za svo ostalo stanovništvo mimo ovoga koji je oboljeli. Studentsko vijeće Medicinskog fakulteta Univerziteta u Tuzli Medicus u saradnji sa Klinikom za neurologiju i ove godine 29. oktobra planira javne akcije promocije zdravlja. U nekoliko gradskih tržnih centara tim će povodom svi zainteresovani moći dobiti informacije o tome šta je moždani udar, te izmjeriti holesterol i trigliceride u krvi kao i krvni pritisak.